Međutim, osim naše teme dana, uvijek volimo malo i prošarati po drugim aktualnostima i zanimljivostima kako ne bismo vas baš davili cijeli dan sa tom jednote istom temom. A imamo sad jednu jako aktualnu. Radi se o suši, o tome kako jako dugo nije pala kiša, to jest ono što je i palo nije dovoljno. More je slano, zemlja je suha, tako da želimo još koju kap, a o tome će nam više moći reći Oliver Rajković, voditelj odjela za hidrološke prognoze u Državnom hidrometeorološkom zavodu. Dobro jutro, čujemo li se? Dobro jutro, dobar dan, hvala na pozivu, čujemo se. Evo, kako ste vi u uvodu odmah krenuli, mi brojimo izrazito sušne dane i analizirajući zadnje 2003. i 2012. do sada sušne godine, mi smo ih ove godine premašili i po nedostatku oborina i po trajanju suše. Svi podaci su neumoljivi, a to mi i vidimo i osjetimo. Imate li možda malo podatke o vodostajima u Hrvatskoj i možda na našim bližim lokalitetima Zadarske i Šibensko-kninske županije? Brojeve i slike sam poslao na mail, imali ste, možda može neko iz režije to pustiti, ali u principu evo, ako pratimo kako se kreću oborine u zadnjim mjesecima, vidimo zapravo da kumulativna oborina itekako je ispod nekakvih višegodišnjih prosjeka i to zapravo teško da ćemo stići i to je zapravo suša. Nadalje, sušu inače promatramo kroz standardizirani oborinski indeks. Dakle, onaj koji nam je zapravo najzgodniji u ovom slučaju je za proteklih 6 mjeseci i ako njega promatramo, izrazito smo suhi, pogotovo u Istri, a cijela Hrvatska je po standardiziranom oborinskom indeksu u tom sušem dijelu. Dakle, to je jedan indikator. Kolegica koja se nekad nedavno javljala kod vas u emisiju je spomenula u svom javljanju Vransko jezero, pa sam evo ja krenuo po njenim stopama i izvadio sam si ujutro brojeve za prosjeku i za Pakoštanski most. Dakle, na prosjeki je jutarnji vodostaj bio 19 cm, a na Pakoštanskom mostu 29. S time da mogu istaći da je prosjeka 2012. presušila, a Pakoštanski most se pamtimo 1935. da je također presušio. Ako gledamo još druge nekakve ekstreme, 1990. smo na prosjeci imali 10 cm vode, što je bila recimo sušna godina, 2008. su imali 9 cm. Dakle, još nekako malo iznad toga, a na Pakoštanskom mostu je 1990. imala 22 cm, a 2012. 11 cm. Dakle, suh jesen, ekstrem možemo smatrati da je to isto u tim vodostajima. Suša i dalje, čeka nas nekako malo vremena, bit će neko nevrijeme, nekakva kiša, sad to je zapravo najavljeno za sutra ujutro. Možete malo detaljnije o prognozi, znači sutra nas očekuje neko nevrijeme, kiša, hoće li biti koja kap više? Danas je vruće. Tako će se još nastaviti sutra dana i pred jutro bi trebalo zapravo krenuti nekakva promjena. Ta promjena pretežito na sjevernom dijelu srednjeg Jadrana. Moguće su izraženije lokalne nevere, dakle na malom području može pasti izraženija količina kiše. E sada će baš ta količina kiše nešto puno popraviti, teško, jer to je u globalnoj sumi relativno malo. Vama, ako vam negdje padne 30-40 kiše na malom području, i dalje nije neki volumen koji će riješiti ovu sušu. Iako, klimatološki gledano idemo prema kraju ljeta, prema jeseni i u svakom slučaju statistika nam kaže da nam slijedi nekako promjenjive razdoblje i razdoblje sa više oborina. Imate li možda neku i dugoročnu prognozu što se tiče oborina? Pa dugoročno u ovom smislu koja bi vas interesirala u sezonsku, to sada teško. Ali kad ćemo gledati kroz prizmu klimatskih promjena, cijela priča ide tome da će Mediteran postati suši, naročito ljeti, i da ćemo imati sljedeće klimatske ekstreme. Dakle, znači suše i kad je sezona oborina, imat ćemo intenzivnije
i je zapravo, kako bi čovjek rekao, nasilnije obrnuto. Dakle, moramo se pripremiti na te stvari, s time ćemo živjeti u budućnosti, neće se desiti za danas na sutra, ali mi sigurno idemo prema tome. Je li to onda uopće više ta mediteranska klima? Ljudi to ne znam da još uvijek na mediteranska klima, nije se sad to toliko drastično promijenilo. Ne možemo ovi suše gledati jednu, dvije godine za redom ili u tako kratkoročnom periodu. Moramo uzeti u obzir dugoročni period, dakle, u principu gledamo zadnjih 30 godina. Trend je takav da se sušimo. Nećemo ga izbjeći, ali sad brže ili malo kasnije, to ovisi o ljudskim aktivnostima, kako se mi pripremimo, a zapravo i statistika tu čini svoje. Evo, ne mogu vam detaljnije odgovoriti. Jasno, jasno. Ali uvijek vole meteorolozi istaknuti da se klima mijenjala oduvijek, tako da nije ništa novo da se ona mijenja i dalje zapravo. Samo što ima nas medija puno više, pa volimo o tome više razglabati. Ma to i utjecaj ljudi je sigurno značajan. Mi smo relativno kratko na ovom planetu i ovaj cijeli industrijski dio je relativno kratak u strbitim promjenima kakve su bile kroz povijest. Dakle, siguran utjecaj čovjeka itekako postoji. Što možemo učiniti, malo zatvoriti slavinu prije, uštedjeti vodu, paziti na našu dragocijenu tekućinu? To svakako u svakom slučaju, što manje resursa trošimo, duže će nam trajati. Redukcije vode su bile ovo ljeto u Istri, Zadar i okolica nisu bili pogođeni time, vidjet ćemo kako će biti u budućnosti. Odlično. Gospodine Rajković, puno vam hvala na ovom javljanju. Hvala vama. Pozdrav, Bog.